Bok svima i dobrodošli još jednom na moj kanal DP Sara, u kojem vam normalno pokazujem kako se došminkati, što sam kupila i takve beauty stvarčice, ali sam vas prije nekoliko dana na Facebook fan stranici upitala želite li možda da snimim malo drugačiji video. Ja sam se krenula pripremati za maturu zato što mi je u kroz 5. i 6. mjesec sam imala ispite državne mature. Krenula sam se pripremati negdje oko 11. 12. mjeseca, ali onako žustro od prvog, tako da mislim da je ovo pravo vrijeme da napravimo ovaj video, a i mislim da su sada rokovi za prijavu ispita, tako da ako imate još kojih nedoumica, ja sam tu da vam ih riješim. Ovaj video biti će snimljen u 2 dijela zato što imam puno toga za reći. Pa ću vam u prvom dijelu reći nešto o prijavi različitih razina ispita, to jest reći ću vam svoje savjete o tome koje ispite, to jest koje razine predmeta prijaviti za pojedini fakultet. Biste li možda trebali ili ne bi potražiti instrukcije, te neke osnovne stvari, a u drugom dijelu ću vam reći koje sam ja materijale koristila za pripremu, kako sam napravila svoj raspored i kako je izgledala moja priprema. Što imam puno toga za reći, idemo odmah na prvi dio u kojem ću vam reći prije svega nešto o prijavi razina ispita. Znači ovako, pretpostavljam da svi vi koji idete na maturu, da ste se upoznali sa stranicama Postani student i stranicama NCVVO. To su vam 2 stranice vaši najbolji prijatelji u sljedećih 5 mjeseci, bez zezancije. Na stranici NCVVO-a možete pronaći sve državne mature koje su napisane od 2009. Ja mislim kad je bila prva, ali nemojte me držati za riječ. Uglavnom, ono što trebate napraviti nakon što odlučite o razinama ispita jest ići na stranicu NCVVO-a i isprintati, to vam je moj savjet, isprintati znači prošlogodišnje, ako ne i mature pretprošle godine. Preporučam vam da na početku riješite maturu ne prošle godine nego pretprošlu, tako da znate s čim startate, a onda tjedan dana prije samog polaganja ispita, znači u 5. 6. mjesecu, ovisno o tome kad je koji termin ispita, da riješite jesenski ili ljetni rok prošlogodišnje mature. Da onda vidite, znači pred kraj, nakon što ste sve uvježbali, nakon što ste postigli onaj neki maksimum, jer vi 2 dana prije testa teško da ćete puno toga naučiti, znači tik prije mature da riješite i prošlogodišnju. Ok, to je to. Sad ću vam prije svega reći nešto o prijavi razina ispita. Zato što mislim da mnogi, ali stvarno mnogi griješe s time. Da nešto razjasnimo. Kad prijavite na stranicu Postani student, vi možete vidjeti znači ispisane sve fakultete, to je sve učilišta, veleučilišta u Republici Hrvatskoj koji su i privatni i državni, te upisnu kvotu, naravno znači broj studenata koji fakultet prima, te razine ispita koji su nužne za položiti. Znači, stoji caka kod nekih fakulteta zato što u slučaju edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta oni imaju jednu caku koju ako ne znate možda vam može ovisiti upad. Da vam pojasnim. Moj smjer logopedija, ali mislim da je to sa svakim smjerom na ovom fakultetu, oni traže
hrvatski višu razinu, znači A razinu, matematiku nižu razinu, te strani jezik nižu razinu, uz to i izborni predmet, ali ne radi se o njemu u ovom slučaju. Znači, osim A, B razina na stranici Postani student, vi morate gledati i postotak koji stoji sa strane. Drugim riječima, ako piše da vama nije nužno da položite A razinu, znači kod engleskog jezika na mojem fakultetu piše da se može polagati B razina, ali je sa strane naveden postotak od 20%. Drugim riječima, to bi značilo da ako se vi odlučite na polaganje engleskog jezika niže razine, vi čak i ako položite sa 5, nećete dobiti onoliki broj bodova koji će vama trebati. A trebat će vam za ovaj fakultet, bez brige. Zašto? Zato što kada je postotak visok, a razina B, preporučam vam da uzmete A razinu, zato što se vaš test položen sa A razinom još množi sa određenim postotkom. Ali ipak, na mojem faksu, u slučaju matematike, znači također je bilo navedena niža razina, znači B razina, ali ona je nosila 0 bodova. Drugim riječima, to bi značilo da ako neko položi 100% A razinu matematiku ili 100% B razinu matematiku, dobit će jednak broj bodova, to jest neće dobiti ništa bodova. Zato što vam ostali predmeti nose više. Drugim riječima, kada dođete na stranicu Postani student, gledate koji vam predmet nosi najveći postotak. I kad to vidite, onda znate na koji predmet usmjeriti najviše svog vremena. Meni je najveći postotak nosio izborni predmet i to je bilo 300 bodova. Znači 30%. Samim time, kad sam ja to vidjela, znala sam da najveći dio svog vremena moram usmjeriti na to. Izborni predmet u ovom slučaju to je bila psihologija ili biologija. Još jedna stvar sa izbornim predmetima. Ako vam piše, kao u ovom slučaju, psihologija ili biologija, to ovisi naravno o svakom faksu posebno, uzmite samo jedan. Meni je u principu u srednjoj školi psihologija i biologija što su mi negdje podjednako. Ali to je bilo iz razloga što ja zapravo psihologiju i nisam nešto puno radila u srednjoj, a biologiju sam radila jako puno. To je bio razlog zbog kojeg sam ja odlučila polagati psihologiju. Na početku drugog polugodišta razmišljala sam o tome da uzmem oba predmeta, ali onda kad sam vidjela koja je skripta, kako je velika skripta iz biologije, to je bilo otprilike ovako, a iz psihologije otprilike ovako, odmah sam rekla nema smisla uopće trošiti toliko vremena na 2 predmeta i da na kraju dobijem 3 iz oba predmeta, ne isplati mi se jednostavno. Rađe ću uzeti svo svoje vrijeme, igrati taktički, odabrati jedan predmet i njega drilati koliko mogu, znači maksimalno. Druga stvar, ono što morate napraviti je što prije raspitati se o tome drže li vaši profesori u školi pripreme za maturu, odnosno znam da je u mojoj školi našlo se par profesora kojima stvarno skidam kapu zato što su jako puno vremena potrošili na nas, nisu nikad tražili nikakve novce ni ništa. Hvala im za to. Prije svega tu je moja profesorica iz psihologije koja nas je toliko dobro pripremila da je nas 4, ja mislim da nas je 4 ili 5 išlo k njoj na pripreme, da smo svi imali položenu psihologiju iznad 90%.
samo kažem, nije da se hvalim, ali stvarno nisam ja bila jedina, već je na svih 5 položilo jako dobru psihologiju. Zašto? Zato što smo stvarno radili. Profesorica je dala sve od sebe, dala je puno vremena, mi smo se znali nalaziti po 2 puta tjedno, čak zadnji tjedan i po 3-4 puta prije mature. Tako da, nevjerojatno puno hvala želim reći svojoj profesorici, ne psihologiji, svojoj profesorici. Dakle, raspitajte se kod svojih profesora, neka vas nije sram, stvarno ima dobrih ljudi koji će za vašu dobrobit uložiti svoje vrijeme. Ipak ima i onih koje nije briga, ali zato postoji drugo rješenje. Ako vama, na primjer, nije išao u srednjoj školi hrvatski, ili vam nije išao dio hrvatskog, esej ili gramatika ili književnost, iako se književnost da naučiti, morate potražiti pomoć. Tu postoje mnogobrojne firme koje vas mogu pripremiti za maturu, iako je većina njih smještena u Zagrebu, pa ćete vjerojatno morati putovati ako niste iz Zagreba. Ja sam išla na pripreme za maturu iz hrvatskog. Zašto? Meni, recimo, u osnovnoj školi imali smo onako, valjda, najbolju profesoricu ikad, koja nas je stvarno, kao je profesorica iz psihologije u srednjoj školi, stvarno je puno radila s nama i postizali smo stvarno izvrsne rezultate i mnogo toga smo znali. Ali kad sam ja došla u srednju školu, jednostavno to je sve zamrlo, nismo gotovo ništa radili, nije nam se dalo i tako. Došli smo do neke razine koja nije bila zadovoljavajuća. Kad sam to imala na umu, jednostavno sam sama sebi rekla, meni hrvatski nosi 20%, ja moram stvarno dobro njega riješiti, a sa trenutnom razinom znanja ja ću dobiti maksimalno neku visoku 3 ili nisku 4, što mi nije dovoljno. Zato sam u slučaju hrvatskog odmah na početku drugog polugodišta krenula sa čitanjem lektire. Nemojte se zabuniti i nemojte slušati svoje profesore u srednjoj školi ako vas žele obrlatiti. Zašto? Na stranici NCVVO piše vam sva moguća literatura koja vam može doći na testu iz mature i sva moguća literatura koja vam može doći na pojedinoj razini u eseju. Znači, ako vama profesor kaže ne, vi morate pročitati sve lektire za maturu, ne morate ih pročitati. Zašto? Zato što sažeci vam mogu biti dovoljni. Mislim, bar je to bilo u mojem slučaju tako. A što se tiče eseja, bilo bi dobro da ih pročitate sve. Iako i u tom slučaju možete igrati taktički, zato što vam najvjerojatnije, iako nikad ne možete biti 100% sigurni, ali najvjerojatnije vam dijelo koje je bilo na prošlogodišnjem eseju neće doći i ove godine. Ili dijelo koje se već proteglo kroz 2-3 mature, vjerojatno vam neće doći i ove godine. Tako bilo u slučaju zločina i kazne, tako da ja nisam u principu puno vremena trošila na to. Najvjerojatnije će vam biti navedeno 15 dijela za esej, ja sam im ih pročitala 13, ja mislim, i baš sam ih dobro naučila i drilala. S esejom su mi puno pomogle pripreme za maturu, na koje sam išla 4 mjeseca, svaki vikend u Zagreb. I bez brige nije tako jednostavno, morate puno raditi i za njih, ali pripremite se da ćete, ako želite stvarno dobro napisati maturu, morati puno i raditi. I znam da je tu i 4. razred, to jest gradivo 4. razreda, znam da je tu i matura, znam da je tu naravno i druženje s prijateljima i vaš socijalni život, ali nekako ako želite upisati željeni faks, morate negdje skresati.
Tako da ja sam skresala svoje vrijeme i na kraju se isplatilo. Hrvatski sam položila sa 87%. Da, ja mislim. Dosta sam zeznula gramatiku što me na kraju koštalo. Ali nema veze, bila sam prezadovoljna s tim postotkom jer sam i mislila da ću napisati puno manje.